onda jednakim pravom i Hrvati mogu reći, svi Hrvati u jednoj državi. Hrvatska do Drine. Meni bi već navukli i drugu ludačku košulju, da to kažem. Dakle, to naprosto nije realno, dakle, o tome ne govorimo. Hrvati u Bosni i Hercegovini ostaju u Bosni i Hercegovini, ali to ne znači da su odrekli svojih prava. A on mora samo cijeniti šta mu je pametno govoriti, kako će ga vrednovati njegovi birači. Ja u to ne mogu ulaziti. Ja sam shvatio da on rekao da je Tuđman nastavak Pavelića. Da. Da. Gledajte, to je... Tuđman je Pavelića prezirao, a Tita je itekako poštivao. I za to ne treba puno, dakle to zna svatko. Svako ko je otvorio jednu knjigu, dvije knjige, čitao njegove intervjue, članke. Dakle, on je nasljednik Tita. Ili nije ničiji nasljednik. Ali govori da je nasljednik Pavelića. Tuđman koji je bio partizan i partizanski komesar, komunist. Nije bio običan partizan. Bio je od onih koji su bili iznad komandira i komandanta. I njegov uspoređivao s Pavelićem, to je netočno. I opet nije dobro za naše odnose. Ne? I to Dodik koji će stalno ističe da je on partizan, a ne četnik. On i Tuđman, dakle, štuju isti izvor, iste korijene. Tuđman nema veze s Pavelićem.